Hrvatskoj je 23. srpnja stupio na snagu Zakon o gospodarenju otpadom. Cilj mu je da se do 2018. sva smetlišta zatvore. Do 2015. svaki će grad i općina morati uvesti strogu selekciju otpada, ali će ga morati razvrstavati i sami građani, tvrtke i javne ustanove. Lokacija ovog nelegalnog odlagališta smeća je bivši poligon koji se nalazi iznad kampusa na Trsatu, a u neposrednoj blizini ovog odlagališta su privatne kuće i stanovi na Strmici. Za svaku vrstu otpada postoje mjesta za pravilno i odgovorno zbrinjavanje na kojima se isti otpad može predati. Kako to komentiraju ljudi, pitali smo. S obzirom da smo ovdje sada na poligonu iznad kampusa fakulteta, kako komentirate ovo smeće koje u zadnje vrijeme sve veće i veće? Žalosno je što se dešava sa tim otpadom. Pokušalo se i čistiti, počistilo se, ali se ponovo preko noći ili kako već ko dolazi tako nabacuje i ponovo se gomila. Tako da kraja tome ne vidi se skoro. Ne vidi se skoro, ja. Žalosno je što ljudi ovdje ostavljaju smeće, ali evo, malo po malo ovo bi moglo čak i postati deponij i odlagalište novo smeća u Rijeci. Šta mislite? Pa mislim da bi, a ovo nije jedina točka. Ima i iznad Viktor Lenca druga točka, ona cesta jedna sporedna sa strane, što isto tako izgleda, a vjerujem da ih ima još više nego čas u ove dve, ovo čas znam. Opasni otpad ne nastaje samo u industriji, već i u kućanstvima. Komunalni otpad, proizvodni otpad, ambalažni, građevinski, električni i elektronički otpad, vozila kojima je istekao vijek trajanja i otpadne gume mogu biti opasni. Opasne tvari nalaze se u baterijama, akumulatorima, bojama, lakovima, kemikalijama, motornom ulju, starim lijekovima, razređivačima, pesticidima, električnom i elektroničkom otpadu. Evo, s obzirom da smo ovdje na budućem odlagalištu, tu iznad kampusa fakulteta u Rijeci, kako komentirate ovo smeće? Pa ne samo ovdje, nego evo tako isto i malo gore iznad koje se ovdje nakuplja u proteklih, ne znam, godinu, dvije. Pa znači, meni osobno ovo izgleda jako ružno. Mislim, ja to ne bi nikad radio. Ja bi rađe postavio par onih, kanta velikih i nek se u njih baca. Već ako vide ljudi, ne znam, ovakav kup smeća negdje, onda će svi baciti, to je mislim normalno. Ali ako vide te kante velike i to, onda će baciti u nju. Mislim, a po meni bi bilo bolje možda postaviti na par mjesta, otprilike di ima tog smeća, gdje je već učestalo bacanje, da se to postavi i da ljudi automatski već bacaju tamo, ne u prirodu. Jasno, da. Gospodine, recite nam, molim vas, šta mislite, hoće li za, pa evo ne možda godinu dana, možda 2 godine ovo prerastu nešto veće? Pa ako se ovako nastave, vjerujem da da. Samo mi nije jasno da ljudi to i dalje rade. Ko ima volje dovesti nešto u nekoj prikolici ili nečemu u auto i onda baci tu. Pa ako si već doveo od ovdje, mogu se baciti negdje gdje treba i to je to. Naravno, da. Hvala puno. Molim. Kao što se vidi iz priloženog, na ovom nelegalnom odlagalištu mogu se pronaći raznoliki otpadi, građevinski, elektronički, kemijski, koji se neodgovorno odlažu na neadekvatno mjesto zagađujući okoliš. Svi znamo koliko su se pravila za zbrinjavanje otpada postrožila. Ovo mjesto očito ima privilegiju. Neodgovorno odlaganje otpada na neadekvatna mjesta je kažnjivo i štetno po zdravlje građana i prirode. Ovaj video uradak ukazuje na problematiku koja je u razvoju pokraj naših domova. Koga okriviti i kako zaustaviti ovo neodgovorno ponašanje naših sugrađana? Ovo je stvarnost.